Oporavljena su 44 lica, 12 je preminulo, pod zdravstvenim nadzorom je 38 lica, 1920 lica je izašlo iz nadzora. Na COVID odjeljenju bolnice dr. Mladen Stojanović je 13 lica. Tri lica su iz Prijedora, po jednoj iz Kozarske Dubice i Novog Grada i 8 osoba iz Kostajnice. I svi su stabilnog zdravstvenog stanja. Znači, svi procesi i dalje teku, snabdjevenost tržišta je dobra. Cijenim da na osnovu informacije zdravstvenih radnika i profesionalaca epidemija očigledno još uvijek održava pojavne oblike, ali je činjenica da je blaža i da je sve manje teško oboljelih lica koja se pojavljuju još uvijek u ovim sporadičnim slučajevima. Ovi svi oboljeli, znači, su kontakti prethodno oboljelih lica i porodične su uglavnom varijante koji se pojavljuju sad u ovom periodu. Poseban osvrt na današnjoj preskonferenciji dao je gradonačelnik na posljednje izjave predsjednika gradskog odbora SNSD u Prijedoru da je štab za vanredne situacije krio ili davao netačne informacije o virusu korona i o situaciji u Prijedorskoj regiji. Posebno demantujem sve što je vezano i rečeno za doktore i medicinsko osoblje iz bolnice. Mi smo sve podatke dali, osim ličnih podataka koji se ne smiju pominjati, i vrlo uspješno, nadam se, savladana je epidemija koja se pojavila na četvrtom spratu bolnice i tu je uspješno zadržana i svo medicinsko osoblje će, očekujemo, uskoro se vratiti na posao, oni što još do sada nisu. A posebno želim reći da ono što sam ja saznao od navoda gospodine Saša Bursaća, ja većinu što sam čuo apsolutno demantujem, iako želi, to se može posebno razgovarati u okviru neke otvorene emisije Oči u oči, ali želim naglasiti da u gradskom štabu za vanredne situacije apsolutno nije bilo politike, da se sve radilo izuzetno profesionalno i ja sam ponosan na tim štaba za vanredne situacije koji je cijela ova tri mjeseca bio sa vama ovdje. Svi su profesionalno obavljali svoje poslove, bili na visini zadatka i cijenim da će konačna informacija biti da je uspješno grad odbranjen od velikog širenja i epidemije virusa na ovom području. U posljednja 24 časa u Srpskoj Republici je 22 novo oboljelih od COVID-19, a jedna osoba je preminula.